prvo mi padnu mirisi kolača i doma. A dekoracije i bor, to kad sam bio manji, obožavao sam to vrijeme Božića i bio sam uzbuđen mjesecima prije. A sad nisam uzbuđen mjesecima prije, nego kitim tuđe kuće mjesecima prije i izloge. Pa zapravo kod sebe najčešće i ne okitim bor. Svake godine postoje trendovi za dekoraciju doma za Božić, ali ja mislim da upravo ne treba slušati te trendove, jer to je naprosto marketinški trik. Trebate raditi ono što vi osjećate i kako se najbolje, u čemu se najbolje osjećate. I nijedan dom nije isti i zapravo užasno je bitan kontekst. Ono što metnete u svoj kontekst, to će biti najbolje. A zapravo čitavo to kićenje i to pred zapravo badnjak koji zapravo skuplja ljude, to je zapravo cijela dekoracija i cijeli zapravo ansambl veselja i mirisa i svega što zapravo Božić je. Ove godine su orašari, mislim to je nekako baš bio hit ove godine. Svake godine su orašari, ali ove godine baš su svi poludili za tim. A ne znam, naprosto se mijenja i ono što je meni najtraže, najčešće mojim klijentima nije najtraže i ljudima koji gledaju. Ja zapravo nekako uvijek volim neki minimalizam, a to zapravo ne dospijeva do širih masa. Ali dobro, mijenjaju se stvari. Ne, pa što više radiš, to ih više ima. To je tako isto kao što sam imao vrt u Sloveniji i rezao sam, što sam više cvijeće rezao i poklanjao, to je više raslo i cvalo. Ja mislim da tu ne treba se štediti. Pa griješe, rade mrtve interijere koji su nefunkcionalni, koji nisu živi. Mrzim te interijere koji su samo za slikanje za novine. Interijeri moraju imati ugodnost, udobnost i miris. Naprosto, šta će ti velika kuhinja ako u njoj ne pečeš i ne kuhaš? Puno zlata, puno nekako se sve vraća na nekako švedski dizajn, što je meni jako drago. Ali opet, ja nisam čovjek koji na neki način prati trendove, ja pokušavam nametati svoje trendove, to jest raditi ono što se meni sviđa. A mislim da tako i ljudi trebaju izabrati od svega i napraviti svoj stil, a ne slijepo uzeti ono što je u trendu. To je kao što sad sve cure imaju Gucci torbice, ma mislim to je glupo. Ove godine ću imati bijele aranžmane i vrlo rustikalne. Zapravo sve posude ću obući u koru breze, koja je jako simbolična za Božić i jako lijepa. Ovo su voštani češeri koje sam umočio u zeleni vosak i zapravo centralno sam postavio kukurijeke, koji su zapravo nekakvi prvi vjesnici proljeća i nekakvog optimizma koji zapravo iščekujemo. Bijele voštane svijeće i puno crnogorice za miris. Ove godine ću Božić slaviti van Zagreba, u jednoj drvenoj kući. Nadam se da će biti puno snijega i da će ova rustikalni aranžmani odlično se uklopiti.